Četvrto pitanje, šta je sa muslimanima koji nikada ne klanjaju i ne pridržavaju se propisa? Da li su oni opsjednuti šetanom iako nemaju nikakve napade? To što čovjek, to što čovjek ne klanja i ne posti, odnosno čini određene grijehe, da li je on pod uticajem šetana? Apsolutno, apsolutno. Ali to ne mora značiti da čovjek ima problema sa sihrom mi nerijetko nam se dešava da mnoge stvari u svakom životu pokušavamo povezati sa sihrom. Jednostavno, insan ima svoje slabe tačke. Jedna od slabih tačaka jeste njegova duša, njegovi protjevi, njegov znači, šetani koji ga navraćaju na zlo. I čovjek može s aspekta uh, ovog da nema nikakvih problema sa džinima i šetanima u pogledu magije, crne magije, ali da je daleko od uzvišnog Allah i da je potpao pod došaptavanje kojim ga zavode šeitanju od Allaha te Tako da ne postoji uzročno posljedična veza da insan koji ne klanja, ne posti ili čini određene grijehe, da zbog toga je potpao pod utjecaj šeitana i zbog toga, ima, zbog toga ima sihr ili neku crnu magiju. Može se desiti, ali isto tako znači ne postoji uzročno posljedična veza. A da li je pod utjecajem šeitana? Apsolutno da jeste. <klično>